Dario Radosin, autor filma Eugen, kratkometražnog mjuzikla o čovjeku koji živi u sadašnjem vremenu i poželi vremeplovom koji je izumio otići u 1892. godinu. To je zaista mjuzikl kojim se samo pjeva. Boga, Dario. Daj mi reci, je li to prvi pravi mjuzikl u Hrvatskoj? Pa koliko ja znam, je. Što se tiče dugometražnih, ne znam, mislim da nema niti jedan. Što se tiče kratkih, isto tako, ali moguće da poslije se neki koji nije bio eksponiran. Možda je neko imao nekako pokušao, ali za to ne znam. Tako da, vjerojatno ovo prvo. Kako ti je palo na pamet napraviti musical? Zapravo to treba biti prvo skeč od 3 minute za YouTube. Onda je to trebala biti web serija, a pošto kolega Aleksandar Kačurov koji je radio glazbu za musical, radi jako puno svojih musicala koji su uglavnom za kazalište, tako da se nekako spojila ta njegova želja da napravi stvarno jedan musical filmski. Pošto ja radim spotove, pa mi je to nekako bilo i dosta blisko. I onda se nekako stvorila ideja, ajmo napraviti musical. Onda smo odustali od web serije, pa smo rekli ajmo napraviti kratki film od tipa 10 minuta. Ništa tako, scenarij je nastao u praktički 3 dana i songovi također, znači sve je ekspresno bilo gotovo, jednostavno nas je pukla inspiracija i zapravo nije se sve, možda smo imali neke male promjene kasnije u scenariju i priči i pjesmama, zapravo sve ono što smo napravili 3 dana ostalo tako kako je sad u finalu. Ko je još musical radio, autor? Pa, ti mjuzikli nisu do sada objavljeni nigdje, znači on ih je napisao, napravio, znači ima ih jako puno, tako da sad ne mogu govoriti o imenima jer nisu vani, nisu napravljeni još, ali postoje kao scenarij i pjesme, skladbe. Daj mi reci, dok si baš režirao film, da li si se više inspirirao mjuziklima koji si možda gledao ili si uzmao inspiraciju iz načina koji ti režiraš spotove? Pa zapravo što je zanimljivo, može se zvučati sad ono malo pretenciozno, ali nisam se uopće sad povodio zapravo za postojećim mjuziklima, nego, kako bih rekao, više smo se fokusirali na tu steampunk scenografiju, kostimografiju, a možda se više kolega Aleksandar zapravo možda, kako bih rekao, inspirirao nekim mjuziklima, pošto je on radio na kraju krajeva tekst i glazbu. Ja sam bio više fokusiran na vizuala. Što se baš tiče montaže filma, montiraš film, ali kako inače montiraš spotove? Da, film je montiran uz pomoć kolege Petra Ratkovića koji je bio montažer, ja sam sjedio cijelo vrijeme s njim pa smo zajedno zapravo to radili. Stilski je zapravo dosta nalik na glazbeni spot cijeli film i to je bio nekakav stil koji smo htjeli postići. Znači nije tipičan musical zato što se u ovom slučaju cijelo vrijeme pjeva, znači nema pauza sa scenama koje imaju klasične dijaloge, nego je sve od početka do kraja samo pjesma. Pa je zapravo sve kao veliki glazbeni spot. A gdje si našao glumce i jesu li oni stvarno pjevali? Pa glumci su moji prijatelji, Jelena Martinović, Igor Jakulović i ostali koji se pojavljuju. Neki su pjevali, neki nisu, neću sad otkrivati ko je, ko nije, ali bilo je neki koji su na playback, neki su stvarno snimili. Glavni lik želi otići u prošlost ili smatra da se tamo bolje živjelo? Da li ti smatraš da je nekad bilo bolje nego danas? Pa nemam pojma, pošto sam dosta mlad, ne znam kako je bilo prije, ali da, glavni lik, zapravo poanta cijelog filma da, kako bih rekao, nekako se to sve može preslikati na nas, obične svakodnevne ljude koje uvijek žudimo za nečim i želimo nešto što nam nije dostupno, nešto što, o čem možemo sanjati, ajmo reći na neki način, i uvijek nam to nešto što nam nije dostupno uvijek ljepše i bolje izgleda i uvijek je, ne znam, tuđi vrt ljepši od našeg i to je tako klasika. U ovom filmu zapravo lik želi upravo baš to, nešto što nema i misli da će biti sretniji ako otputuje u prošlost, nezadovoljno svojim životom. Međutim, njegova pomoćnica i žena koja je ljubomorna jer ju zapostavlja, sabotira njegovu mašinu i on misleći da je došao zapravo u to kao po njemu bolje vrijeme u kojem je maštao, je sav sretan, ushićen, međutim se ispostavi da nije nikuda otišao, da je tu gdje je cijelo vrijeme bio.
I zapravo je zaključak da je sve to u njegovoj glavi, da. To je nešto slično kao ideja, slična filmu Woody Allena, Ponoć u Parizu, tamo isto liko, ako si možda gledao film, tamo isto likovi smatraju da se nekad prije ljepše živjelo. No. Zanimljivo je da u filmu zapravo, ako si, i kad se odigrao u sadašnjem trenutku, likovi su odjeveni kao da se stoljeća, a i Zagreb isto ne vidi se baš puno moderno. Da, ne vidi se. Zapravo, radnje su dvije u 21. stoljeću, samo što su, ajmo reći, osim što je znanstvenik i fanatik, tako vidi se zapravo i eksterijer gdje prolazi tramvaj ljudi, ali i njegov laboratorij je cijeli uređen u tom steampunkerskom džiru, jer smo htjeli iskoristiti baš, htjeli smo napraviti zanimljive vizuale, pa smo odlučili za to urediti, napraviti scenografiju tog laboratorija da izgleda steampunkerski. Dario, koji su ti planovi za budućnost? Pa, što se tiče filma ili općenito sve, pa plan trenutno, imamo ideju napraviti od ovog Eugena dužu priču, bolju, razrađeniju, pošto smo s prošlom krenuli onako više iz zezancije. Htjeli bi ozbiljnije malo razraditi i napraviti možda dužu verziju. Sada vidjet ćemo kako će se to razvijati, to ćemo tokom ove godine i sljedeće se baviti time. A osim toga, klasično nastaviti snimati spotove i tako. Znači, ovo je bio promo za privlačenje financijera. Pa zapravo i ne, nije nam to bila namjera, ali na kraju smo shvatili, kako bi rekao, da ovaj film nam je dao malo hrabrosti da se bacimo nešto malo zahtjevnije i veće. Okej, Dario, hvala ti. Hvala.